prije svega čestito bi ekipi Sesveta na jednoj dobroj utakmici, čvrstoj. Rezultat možda govori da smo dobili lako, ali to uopće nije tako. S druge strane, čestitke moje ekipi, na kraju to što ste rekli, drugo poluvrijeme smo izvukli. Prvo poluvrijeme još taj neki mali grč je možda se osjećao, ali eto, sve u svemu uspjeli smo zboriti u četvrto finale i sutra mi znamo možemo rasterećeno ići igrati i uživati rukomet. Nema puno vremena za odmor, ali evo kako nama, tako i njima, Zagreb opet nam dolazi, što se kaže, u meč, mislim da motiva neće nedostaje. Upravo tako, da, najbolja ekipa Hrvatske i mi tu kao konkurent glavni, kao što sam rekao, pušteno možemo ući, probat sad se odmoriti, eventualno izvući još zadnje rezerve sutra i prije svega da svi ostanemo zdravi i to je to onda na odmor zasluženi.